Dobar dan, Petaši. Dobrodošli na sat informatike u kojem ćemo pričati o Doodlu. Engleski Google It, ili prevedeno na hrvatski jezik googlanje, radnja je koju ste zadnjih tjedana sigurno savladali. Vjerovatno ne postoji predmet iz kojeg neki učitelj nije zatražio da nešto istražite ili, kako kažemo, izguglate. Riječ googlati nastala je iz naziva jedne od najpopularnijih internet tražilica, a na specifičan način postala je glagol koji je ušao u opću upotrebu, a značio bi pretražiti, pronaći, istražiti. Osim Googla, možete li se prisjetiti još neke tražilice? Tijekom 5. razreda sigurno ste naučili razlikovati internet, odnosno web preglednik, od internet pretraživača, odnosno tražilice. No ne škodi ponoviti. Rekli smo da je Google tražilica, no veoma često ljudi miješaju pojam tražilice i preglednika. S lijeve strane su neki nazivi internet preglednika, a desno su sličice internet tražilica. Da bi provjerili koliko ste uspješni u poznavanju i razlikovanju preglednika i tražilica, možete odigrati ovu igru. Skraćena bit.ly poveznica je riječ ponovimo, samo vodite računa o velikim slovima. No, vratimo se na Google i odakle mu baš takav naziv. Možda otkrijete da je riječ o tipfeleru i da je u stvari Google naziv za jedan jako veliki broj. Točnije, ako bolje pogledate, to je broj koji iza jedinice ima točno 100 nula. Zapisan je na ovom ekranu u tri reda. Godine mnoge manifestacije su prvi put obilježene online. Možete li usporediti ili dovesti u vezu Google i knjigu? Ne nužno knjigu s ove slike. Ako ste odgovorili na prethodno pitanje, pokušajte sad zamisliti kako bi izgledao život bez knjiga, interneta, računala, struje. Ne vjerujem da je zadatak težak. By the way, ili da prevedemo usput, znate li što je to inovator? Hoćemo li izguglati ili ne? Uskoro ćemo opisati kako su nastale neke inovacije u Google svijetu. Google Doodle. Odgovore na sva dosadašnja pitanja možete zapisati u obrascu koji se krije iza ove poveznice. Što je to Google Doodle? Googleovi osnivači Larry i Sergey poigrali su se logotipom. Stavili su jednostavan crtež čovjeka iza drugog slova O u riječi Google, čime su na komičan način željeli poručiti korisnicima da nisu na poslu. Tim prvim jednostavnim doodlom rođena je ideja o ukrašavanju logotipa tvrtke kako bi obilježili znameniti događaj. O Doodlu ćete sigurno još mnogo čuti ili još bolje vidjeti ih. Da ne bismo puno pričali, najbolje nam je pogledati kako izgledao taj Google Doodle. Pa ćemo upisati u pretraživač, odnosno izguglat ćemo englesku riječ za prvi first i Doodle. Uskoro bi nam se trebala pojaviti tražena sličica, evo je odmah. Prva, a poći ćemo još na ovu stranicu Google Doodles i pogledat ćemo još neke. Tako su za stvaranje Doodle logotipova postali odgovorni ljudi, talentirani ilustratori i inženjeri nazvani Doodleri. U početku su Doodle logotipovi uglavnom slavili poznate praznike. Bile su to slike s lebdećim tekstom na određenu temu ili su obilježavali neku obljetnicu, a sada obilježavaju širok niz događaja i godišnjica na regionalnoj i međunarodnoj razini, te njihova popularnost raste naročito nakon prvih doodlova s poveznicama i animacijama. Na ovoj stranici u arhivi Doodle logotipova možemo pronaći sve dosadašnje doodle. Također možemo pročitati i malo više o ideji kako su nastali ti logotipi. Možemo pročitati da su se 2000. godine šefovi Larry i Sergey sjetili da zamole tadašnjeg webmastera pripravnika
da im napravi Doodle logotip za dan pada Bastilje. Ajmo potražiti kako izgleda taj logotip. Upisat ćemo pretraživač. Pošto je riječ o 2000. godini, to bi onda bila ova ovdje sličica. Osim ovog koji smo pronašli povodom dana pada Bastilje, u arhivi Doodle logotipova možemo pronaći bilo koji Google logotip, pa tako evo možemo potražiti prvi animirani koji je nastao povodom 367. obljetnice rođenja Isaaca Newtona. Vidjet ćemo uskoro kako jabuka pada sa stabla. Može još jednom. Za 30. rođendan Google je izradio prvi interaktivni doodle posvećen Pac-Manu. To je bio prvi igrani Google logotip, odnosno Google Doodle. Pac-Man je naziv za veoma popularnu arkadnu igru iz ranih 80. godina prošlog stoljeća. Jeste li pronašli Pac-Man Doodle? Zadržali ste se na njem? Isprobali? Nadam se ipak ne previše. Imamo još materijala. Uočili ste različitu tematiku Doodle logotipova? Postoje regionalne i međunarodne verzije Doodla sa svojim početnim stranicama, često s gostujućim umjetnicima, glazbenicima, znanstvenicima, pa i s kodiranjem. Nedavno je krenula serija najbolji do sada objavljenih doodlova. Pogledajmo jedan iz 2017. Riječ je o doodlu posvećenom kodiranju, i to 50. godišnjici dječjeg kodiranja. Pokušajte riješiti što više nivoa i potvrditi sebi da ste uspješan budući programer. Kad dođe do ponavljanja naredbi, vodite računa o broju ponavljanja. Vjerujem da ćete doći do posljednjeg nivoa. Na stranici koju smo danas posjetili možemo pronaći mnoštvo zanimljivih informacija u pojedinom Google Doodle. Na primjer, možemo vidjeti koliki je doseg tog Doodle logotipa. Možemo vidjeti što se dogodilo na današnji dan. Možemo također provrtiti i vidjeti sve prethodne Google Doodle-ove. Evo, na primjer, ovaj vezan za Jurjevo 2020. Njegov doseg je bio samo za područje Velike Britanije. No, vratimo se na naš početni i isprobajmo što je bilo toliko zanimljivo u ovom Google Doodle kojim se proslavilo 50 godina dječjeg programiranja. Pa koraka naprijed. To je bar. Sad imamo i okret. Dalje nastavite sam.
Nadam se da ste i sami došli do posljednje razine, te da ste osvojili sve ove medalje za najbrže rješenje. Ako niste, imate još vremena da isprobate. Evo nas i na zadatku. Izradite svoj doodle. Slobodno odaberite alat ili materijal. Važno nam je da porazgovarate o ideji ili čak inovaciju koju ste osmislili kroz svoj rad. Podijelite unutar razreda ili na našem Padletu. Usporedite ideje i prokomentirajte. Zašto ne biste poslali svoj doodle Google? Nikad se ne zna. Tu je adresa. Ako ne želite baš izraditi doodle, pokušajte s nekom lijepom riječju. Može biti inicijal vašeg imena. Ne zaboravite biti kreativni. Evo možete pogledati jednu ideju. Moj izbor će biti riječ sreća koju ću napisati u Wordu. Odnosno neću je napisati nego nacrtati koristeći samo gotove oblike. Idem na umetanje, oblici i ovdje ću odabrati jedan od gotovih oblika koji ću koristiti za sva slova. Znači s pomoć samo, evo uzet ćemo mjesec. S pomoć samo ovog jednog jedinog oblika, njegovim kopiranjem, premještanjem, okretanjem, napisat ću sva slova u riječi sreća. Odabrat ću drugu boju, znači i boja lika i boja konture, nek bude crvena. I za slovo S ćemo iskopirati, znači Ctrl-C, Ctrl-V, zarotirati. Namjestiti, koristeći kontrol, označiti oba dva dijela, desni klik mišem, grupiraj i grupirala sam ova dva oblika u slovo S. Drugo slovo je slovo R. Sad je već jednostavno, samo ću iskopirati. R bi moglo ovako nekako sastaviti, znači zarotirati, pa još jednom iskopirati, pa u drugom smjeru zarotirati. Ovo malo liči na R. Kontrol, desni klik, grupiraj. Slovo E. Sad ga mogu malo ovaj oblik smanjiti. Pa i njega iskopirati. Kad smo gotovi s oblikovanjem svih slova, možemo ih još jednom grupirati u riječ. Znači označit ćemo sva slova. Uz tipku Ctrl, naravno, grupiraj. I sad ovu riječ sreća možemo slobodno kopirati unutar dokumenta, možemo zalijepiti u bojanje. Možete koristiti na mnogo različitih načina kako mislite da vam je potrebno. Kad završite, odgovorite na ova pitanja. O čemu ste razmišljali dok ste izrađivali svoj rad? Zašto ste odabrali baš te alate, materijale? Usporedite i osvrnite se na to kako bi izgledalo da ste koristili nešto drugo. Možete nam odgovore ostaviti i u našem upitniku. Za prethodni rad odgovori bi bili: odabrala sam Word jer bih na ovakav način mogla osmisliti i urediti cijelu abecedu. Riječ sreća svakome će navući osmijeh na lice. A da sam koristila bojanje, bilo bi lijepo vidjeti kako sve izgleda u 3D obliku. A sada ste na redu vi. Ne zaboravite podijeliti svoje komentare i radove. Naš obrazac je tu. Obradovat ćemo se sigurno. Lijep pozdrav svim petašima i onima koji nam se pridruže u izradi nečeg novog i zanimljivog.